Pozdrav iz Brodaraca u Karlovcu. Evo, nalazimo se na samom ušću rijeke Kupe sa kanalom Kupa, koji još 60. godina su zapravo inženjeri zamislili da bude jedan od zaštita obrane poplave Karlovca. Šta se zapravo događa? Dakle, ovdje na ovom tu području je zapravo trebalo napraviti jednu branu koja se već projektira, pretpostavljam, 20 godina, a nema nikakvog pomaka u tom smislu, i ta bi brana onda automatski preusmjeravala, dakle, svu vodu u ovaj tu kanal koji bi trebalo dodatno pročistiti. On je dug 20 km, ide skroz tamo prema selima s kojim zapravo izlazi voda prema Kupi i prema Sisku. I negdje na 7. kilometru bi se mogla napraviti retencija da se ispušta ta voda, dakle, u dijelove gdje zapravo nema stanovništva, i na taj način bi se sva velika vodostaj zapravo rijeke preusmjerili u ovaj kanal i ova visoka voda Kupe zapravo ne bi ni završila u Karlovcu. Tu kad smo prolazili zapravo vidjeli smo da nema ni bagera, nema ni ničega, i to su znali zapravo, odnosno to je grad Karlovac iskoristio kao jedan običan trik, kao da pokaže da oni nešto rade na tom projektu. A zapravo ovaj projekt je ključan, on je prioritetan i on je zapravo najvažniji u sustavu obrane Karlovca od poplave, jer Kupa kao takva je najvažnija rijeka i kad se ona sanira, zapravo sanira se ono najvažnije u Karlovcu, a to je da nema onih visokih vodostaja rijeka koje zapravo onda plave ona područja. Zašto oni to ne rade? Pa vjerojatno zato što su nesposobni, kao i u projektu aglomeracija, gdje su zapravo sa europskim sredstvima uspjeli porazbijati cijeli grad. Ovo je afirmativan stav i evo, željeli smo još jednom ponuditi rješenje koje je vrlo gospodsko i koje može riješiti puno problema Karlovčanima.